Lijep pozdrav, Edo Kamperi, ili prije, lijep pozdrav, ekipa, oko 9 na večer je i s obzirom na moju majicu, ovo nije sadržaj koji je očekivan na ovom kanalu, ali danas je nacionalni dan borbe protiv vršnjačkog nasilja, dan ružičastih majica, 9. godina je danas. Htio sam snimit ovaj video jer ne znam komu se prvo trebam zahvalit. Nisam vas davio ovim stvarima oko Bushcrafta, imam i taj serijal Opstanak jer zaista nije ni bilo bitno ova protekla 4 tjedna jer sam radio od ujutro do ujutro. Skoro. Danas je evo došlo do toga da jednostavno ne mogu nabrojati organizacije koje sve izuzev škola, imam negdje preko 2000 škola u Hrvatskoj koje obilježavaju ovaj dan, dan ružičastih majica koji se obilježava zadnje srijede u veljači. Tu su od nevladinih organizacija, vladinih organizacija, ministarstava, kažem negdje otprilike preko 2000 škola, mi individualno koji obilježavamo ovaj dan kako bi evo proširili svoj program i jednostavno koliko toliko pridonijeli rješavanju ovog gorućeg problema koji se očito iz škola, igrališta, školskih hodnika, preselio na društvene mreže i elektroničke medije. 2013. godine, negdje pred kraj godine, sam došao na ideju da ovu majicu, ružičastu majicu, svake godine mijenjamo dizajn, jednostavno uvrstimo ovdje kod nas u Hrvatsku, i da probam pokrenuti nešto što će samo 2 godine kasnije biti u Hrvatskom saboru izglasano kao nacionalni dan borbe protiv vršnjačkog nasilja. Došavši doma i ušavši u ured večeras, kada sam pogledao društvene mreže, neću reći da mi je to nešto novo, s obzirom da znam da jako puno tisuća građana obilježava ovaj dan, puno desetaka tisuća naših klincoša obilježava ovaj dan. No ono što mi je bilo zanimljivo, danas, nažalost, nema škole, nema nastave, jer su nekakvi takozvani zimski praznici. I mislio sam da na današnji dan neće biti hajka, kako da se izrazim, da će ružičasta boja, koja inače u ovom slučaju obilježava borbu protiv nečega, u našem slučaju borbu protiv nasilja, da jednostavno neće biti, inače su nam društvene mreže itekako odlična platforma za širenje poruke nasilje prestaje ovdje. Međutim, iznenadio sam se da pomislio sam da ću vidjeti onaj plavi bar, top bar, ne znam kako da se na hrvatskom izrazim, od Facebooka, mislio sam da će on biti ružičast. Koliko je škola zapravo danas, iako ne rade, nema nastave, koliko su sudjelovali u obilježavanju ovog dana. Ja sam prije otprilike 3 godine najavio da, tko je pratio naravno ovdje video, da se ja jednostavno moram maknuti iz tog dana kao nacionalni koordinator, jer jednostavno želim pokrenuti taj Edu Kamp, kojeg nisam evo još uvijek realizirao u onoj ideji kako je zamišljeno, ali evo to će doći na proljeće. I prošle godine sam zapravo imenovao nacionalnu koordinatoricu
kolegicu, suradnicu i prijateljicu Marinu Bujas, koja je odradila fantastičan posao. Također naši partneri iz Zagreba su veći dio logistike preuzeli na sebe, tako da je ovaj dan zapravo obilježen na jednoj razini koja je prepoznata, ne smijem ajde to tvrditi, još uvijek nije službeno, ali prepoznata od strane Ujedinjenih naroda, i nadamo se da će iduća jubilarna 10. godina biti obilježena kao ne samo nacionalni dan, nego kao svjetski dan protiv nasilja, ali o tome ne mogu sad govoriti, jer ne mogu. Sve ovo što sam danas vidio, ljudi s kojima sam komunicirao, teško je to zapravo objasniti u ovakvom jednom YouTube videu. Zapravo mi je ovo i dobar uvod, jer za 10. godinu trebamo snimiti dokumentarni film Ideja, kako je zapravo sve započelo. Neću pričati ovdje kako je sve započelo, nije što je duga priča, nego jednostavno, evo, postavit ćemo to za iduću godinu. Čisto sam htio ovdje i s vama podijeliti svoje zadovoljstvo. Jako sam umoran, jer iza mene sad već dosta posla, neću reći neprospavanih noći, jer gotovo svaka noć bi bila neprospavana, san bi vijao nekad po danu, 2-3 sata kada bi stigao. Ja opet tvrdim, mogao sam smislit bilo što, ali da nema vas koji ovo gledate, vas koji to podržavate, bilo verbalno, bilo kroz nošenje ovakve majice ili možda ovakve narukvice, bilo što, objavom na društvenim mrežama, da nema tih učiteljica, učitelja, profesora, profesorica, škola, odgojno-obrazovnih institucija, ništa od ovog ne bi postojalo. Vidim da i susjedne zemlje u regiji također pokušavaju obilježiti dan ružičastih majica, očito im negdje nešto koči, možda nemaju podršku. Imaju podršku nas, i u svakom trenutku svatko tko želi pokrenuti ovakvu akciju ili sličnu, mogu se obratiti direktno nama u Centar za edukaciju i prevenciju nasilja. Stojimo na raspolaganju, možemo pomoć, želimo pomoć. Vi pomažete nama. Ponavljam, ništa od ovog danas ne bi bilo da nije bilo vas. Jednostavno, kažem, htio sam podijeliti ovo s vama, jer uz hashtag nasilje prestaje ovdje, kojeg mi koristimo, i svi ostali, ja se volim našalit od danas i reći, trebamo uz taj hashtag dodat još jedan hashtag, a to je hashtag vi niste normalni. Koliko vas ima, odakle dolazite, ni ovi za popis, ali ništa vas ne mogu prebrojati koliko vas je. I činjenica da mene neće biti jednog dana, ali da će ovo očito ostati, jer pored toga kažem što je nacionalni dan, znači da je uvršten u kalendar važnih datuma u godini. Taj dan je uvršten u kurikulume, sve, kako sam naveo, škole ga obilježavaju, vidimo, susjedne zemlje pokušavaju, daleki Japan obilježava čak sve naše prenose. Ne znam što reći, ako kažem hvala, ni ja nisam zadovoljan, jer je to malo, nekima je hvala i previše, nekima je dovoljno, nekima je apsolutno nedovoljno, ali zaista u ime cijele ekipe, a ima nas, hvala vam na svakoj objavi, na svakoj riječi,
na svemu što ste napravili, ne za mene. Ja sam tu, kažem, apsolutno nebitan, ne za centar, i on je tu nebitan. Neću reći i za moju ekipu, jer oni su jako bitni. Hvala vam za sve što ste napravili za te naše male klincoše. I ne zaboravite, nasilje prestaje ovdje. A mi se vidimo uskoro opet i lijep pozdrav.